Pozdravljam vas sve u miru, pravednosti i snazi. Dobrodošli na svjetski forum. Željeli bismo vam reći nekoliko riječi. Pozdrav svim muškarcima i ženama u univerzumu. Moje ime je Sovugo Jodanta. Ja sam Onkwe Onwe, što znači pravi ljudi iz Jaloakwa. Francuzi su nas nazvali Irokezi. Mi smo ti koji smo odgovorni za iznošenje pitanja pred vijeće. Veliki duh će čuti sve što vam govorim sada. Uništenje cijelog čovječanstva moglo bi početi s našim kontinentom, zato što su savezi naših predaka prekršeni. Proročanstvo Ganjanga Aga kaže doći će vrijeme kada će ljudi izgubiti poštovanje prema zemlji i jedni prema drugima. Rijeke i nebo će biti zagađeni. Krvavi ratovi, krize, glad, pandemije će mučiti ljude na zemlji. Zmije će se pojaviti i uzrokovati još više razaranja. Zmajevi sa crvenim očima rigaće svoju prljavštinu na planetu koja već pati. Nevolje koje su zahvatile zemlju će pojačavati i rasti. I samo jedinstvo i nepokolebljiva nesebičnost svih ljudi moći će se oduprijeti zvijeri koja uništava naše živote i našu planetu. Živimo u takvim vremenima. Ova zvijer nazvana klimatski kerber danas pije naše rijeke, pali naše zemlje, trese ih i uništava naše domove. Moj glas se rijetko čuje, ne govorim puno, ali sada me čujete s razlogom. Mi, Jalokwe, živjeli smo po zapovjedima naših predaka i čuvali temelje jedinstva od pamtivijeka, jer smo znali da će doći vrijeme i da ćemo morati djelovati. Naši životi su u našim rukama i moramo ujediniti svoje umove i srca da spriječimo našu propast. Smjer 7. generacije mora nam biti prioritet. Zato sam danas ovdje. Govorim u ime cijele moje obitelji diljem svijeta. Došao sam da vam otvorim svoje srce. Došao sam da vas podsjetim da smo svi dio istog životnog kruga. Imamo samo 2 puta. Da nas uništi nemilosrdna zvijer ili da se ujedinimo u ime života. Naša jedina šansa da se istinski ujedinimo i spasimo svoje živote je kreativno društvo. Zašto kreativno društvo? Jer to je jedina prilika da ljudi žive dostojanstveno i u miru. Znamo to jer se temelji kreativnog društva temelje na vrijednostima i osuvremenjuju našu poruku. Živimo u prirodnom svijetu u kojem nema veće moći od ljubavi. Znate li šta je Ameriku učinilo velikom zemljom? Mudrost i utemeljenost ljudi koji su u ono vrijeme brinuli o prirodi i svojoj djeci. Zato što su oci, osnivači Sjedinjenih država posudili demokratske metode iz velikog zakona mira od naroda Jalokwa. Mi, Jalokwe, zasluženo se smatramo istinskim osnivačima samouprave i demokratije. Kažu da je naša demokratija nadmašila rimsku. Ravnopravnost i samouprava su temelj kreativnog društva, a oni su bili i naši iskonski temelji. Jedinstvo naše nacije je od pamtivijeka zasnovano na ovim principima. Stoga nam je drago da danas svijet priča o kreativnom društvu, a naši temelji se vraćaju i šire širom majke zemlje. Hudinu Šuni su ljudi koji slijede put istinskog doma, iz kojeg smo svi ovdje izvorno došli i koje je stvorio jedinstveno rješenje za sve ljude da se ujedine radi mira. Svi trebamo zapamtiti da ti i ja živimo u zajedničkom domu na našoj planeti i danas svi moramo se ujediniti da zaustavimo zvijer i živimo sretno do kraja života.
Jedna od osnovnih vrijednosti Jalokwe je 7. generacija. To znači ne samo da brinemo o sebi i jedni o drugima, već i da vodimo računa o onima koji još nisu rođeni. Naša dužnost je da im ostavimo bolji svijet. Ali potrošački format to čini nemogućim. Izgubili smo poštovanje jedni prema drugima, borimo se jedan protiv drugog, podijeljeni smo. Potrošački format društva će nam oduzimati živote jedan po jedan i ostavit će samo beživotnu pustinju u kojoj nas neće biti mjesta ni za nas, ni za našu djecu. U potrošačkom formatu nitko od nas nema budućnost. Ako ništa ne promijenimo, 7. generacija se neće ni roditi. Hoćemo li pognuti glavi i prihvatiti to? Zar se nećemo boriti za sebe i za sve one koje volimo? Potrošački format je već odnio dovoljno života, a mi smo to tolerisali. Sada je spreman da liši budućnosti čitavo čovječanstvo. Možemo odustati i izgubiti ili se možemo udružiti da bismo se ujedinili i pobijedili. U ime Jalokwe odgovorno izjavljujem da potrošački format zaslužuje da bude uništen. Vrijeme je za akciju. Pozivam sve autohtone narode ostrva Kornjača, Sjeverna Amerika, da se okupe kao jedna kreativna porodica. Vjerujem u humanost, vjerujem da ćemo zajedno pobijediti. Radim ono što od mene zavisi. Došao sam na ovaj forum i iznio svoj stav. Svi narodi stoje iza mene, jer znanje o ujedinjenju potiče od Jalokwe, a mi svi podržavamo kreativno društvo. Ali to nije dovoljno za našu pobjedu. Moći ćemo preživjeti samo ako svaki čovjek učini sve da cijeli svijet bude svjestan kreativnog društva. Jalokwanci su za život, za jedinstvo, za prosperitet i mir, što znači da se zalažemo za kreativno društvo. Samo će nas jedinstvo spasiti. Nema drugog načina da izbjegnemo smrt i da pobjedimo. Mi, Jalokwe, želimo podijeliti znanje koje nam je prenijeto, koje je ujedinilo brojne porodice velikih klanova. Došlo je vrijeme kada trebamo ujediniti narode 6 kontinenata. Ako se mi ljudi ne ujedinimo danas, nećemo imati sutra. Upravo to kaže naše proročanstvo. Danas svi zajedno stvaramo ono što će postati naše sutra. Izgradimo kreativno društvo danas kako bismo sutra imali budućnost. Neka ovo svima bude podsjetnik da smo svi mi jedna porodica.